Dana 3. ožujka 1992. napadom na Bosanski Brod počela je otvorena velikosrpska agresija na prostor Bosanske Posavine, odnosno Bosne i Hercegovine. Naime, bosanski Srbi reagirali su na uspješno provođenje referenduma o nezavisnosti te republike, tako što su od početka ožujka na području Bosanskog Broda i u nekoliko gradova BiH postavili barikade, nakon što su, kao i nekoliko puta prije toga, napadali minobacačima. JNA i domicilni Srbi organizirali su i prvi pješački napad na grad iza naselja Brodsko polje. Vatra iz pješačkog naoružanja otvarana je po mostu preko rijeke Save i zgradi policije. Ranjeno je 6 građana Bosanskog Broda, a na stambenim i drugim objektima nastala je velika materijalna šteta. Iako se policija povukla s obrambenih točaka, Hrvati i Bošnjaci brzo su reagirali, te je uz pomoć male skupine boraca pristiglih iz Slavonskog Broda napad odbijen. Krizni štab općine Bosanski Brod uskoro osniva 101. Bosansko-Brodsku brigadu HVO-a i izdaje zapovjet o mobilizaciji muškaraca od 18 do 50 godina. Iako su granate padale po civilnim objektima u gradu, a prvo je napadnuta policijska postaja, ključni cilj i strateški interes ovog i svih idućih napada bio je Savski most. Naime, zauzimanje mosta, odnosno odsjecanjem od hrvatskog zaleđa, Srbi su računali da će to područje anektirati u već proglašenu SAO Sjevernu Bosnu, odnosno u Srpsku republiku BiH. Njegova se strateška važnost poslije još povećala uništenjem mostova nizvodno. Most između Slavonskog i Bosanskog Broda postao je najvažnija logistička veza Hrvatske i napadnute Bosanske Posavine, ali i komunikacija kojom je više od 100.000 civila spasilo život bježeći od velikosrpske agresije.